Više od 200 novinara u utorak se okupilo na prosvjednoj šetnji od Novinarskog doma do Ministarstva kulture, gdje su prosvjedovali zbog narušavanja medijskih sloboda i tražili ostavku ministra kulture Zlatka Hasanbegovića. Prosvjed Sloboda novinarstvu organiziran je povodom Svjetskog dana slobode medija kao odgovor na desant na medije u režiji aktualne vlasti i Ministarstva kulture. Prosvjednici su položili olovke ispred transparenta s tekstom Opće deklaracije o ljudskim pravima i člankom Ustava koji jamči slobodu medija kao simboličan čin kojim žele ukazati da je vlast pokopala ta zajamčena prava. Ispred ulaza u Ministarstvo torture u znak protesta postavljen je i cirkuski šator. HND je i na ranijim događanjima u povodu Dana slobode medija upozorio da je razina medijskih sloboda nakon posljednje smjene vlasti u Hrvatskoj najniža u posljednjih 25 godina. Saša Leković je u ponedjeljak na konferenciji Problemi medijskih sloboda u Europi istaknuo i da su najnovija upozorenja međunarodne zajednice o zabrinutosti zbog stanja medijskih sloboda u Hrvatskoj posljedica ponašanja nove vlasti koja odbija dijalog, ali i provodi sporne odluke, od ukidanja potpore neprofitnim medijima, tretiranja HRT-a kao ratnog plijena i postavljanja podobnih urednika i novinara. Nakon prosvjedne šetnje novinara u HND-u je održana svečana dodjela novinarskih nagrada Hrvatskog novinarskog društva, na kojoj je autorica i voditeljica talk showa Damin Gambit te priznata novinarka, urednica i vanjsko-politička komentatorica HTV-a Elizabeta Gojan proglašena novinarkom godine. U fokus javnosti došla je nakon projekta inauguracije predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović 15. veljače 2015. a upravo je taj prijenos bio jedan od najgledanijih projekata HRT-a u prošloj godini. Nakon peticije koju je protiv nje pokrenuo dio kolega, krenula je i lavina teških prijetnji, uvreda i sramoćenja u javnom prostoru ne samo Elizabete Gojan, već i njezine obitelji. Iako je tražila pomoć i zaštitu nadležnih rukovoditelja HRT-a, nitko nije reagirao pa se odlučila obraniti sama, i to javnim istupom zbog kojeg je dobila izvanredni otkaz ugovora o radu. Nepravomoćnom je sudskom odlukom početkom siječnja 2016. vraćena na posao u matičnu redakciju vanjske politike, no nije joj vraćena i emisija Damin Gambit. Nagrada je bila neočekivana jer je konkurencija bila velika i jaka. Ja je prije svega doživljavam kao nagradu novinarkama, dakle ženama, kao nagradu za cijeli projekt Damin Gambit i cijelu njegovu ekipu i zapravo kao nagradu za sve što sam prošla u posljednjih godinu dana, rekla nam je Elizabeta Gojan. Ta nagrada znači da su kolege i kolegice prepoznali da je bitno boriti se za prava novinara, za slobodu govora i ne odustajati. Sigurna sam da će se prepoznati vrijednosti Daminog Gambita i želim da on ide dalje. Završno je poručila novinarka godine. Novinarka Karolina Vidović-Krišto suspendirana je kao urednica emisije Studio 4 zbog neprimjerenih komentara, a na upit s HRT-a za Krol.hr stigao je odgovor iz radne jedinice komunikacije HRT. Obavješćujemo vas da kolegica Karolina Vidović-Krišto zbog nepridržavanja profesionalnih standarda, odnosno iznošenja osobnog mišljenja, do daljnjega neće raditi za emisiju Studio 4 na 4. programu Hrvatske televizije. Naime, u dijelu emisije Studio 4 koja je emitirana u ponedjeljak ujutro na HRT 4, a u kojem se pregledava dnevni tisak, Karolina Vidović-Krišto je ponovno iznijela svoj stav o takozvanom spolnom odgoju koji je temeljen na pedofiliji. Naime, komentirala je tekst iz Novog lista kako je u Hrvatskoj zaštita zdravlja postala ideološko pitanje. Osvrnula se na izjave ginekologa Dubravka Lepušića koji je loš odaziv mladih na cijepljenje protiv HPV-a doveo u vezu s dolaskom desničara i konzervativaca na vlast. Dodala je kako je Lepušić jedan od trojice glavnih autora takozvanog spolnog odgoja koji je temeljen na pedofiliji, a koji je i dalje u hrvatskim školama. Kad je skupina neonacista 1. svibnja krenula marširati središtem švedskog gradića Borlänga, vjerojatno nisu očekivali da će pred njih stati i podignute ih ruke zaustaviti jedna jedina hrabra žena. Upravo to napravila je aktivistkinja Tess Asplund i postala temom svjetskih medija, a fotografija tog trenutka nazvana je fotografijom godine. Nisam to planirala, samo sam skočila pred njih. Jednostavno sam mislila da ne trebaju biti tamo.
Jedan od njih potom me pogledao u oči, a ja sam uzvratila. Šutjeli smo. Veoma brzo došli su policajci i odveli me, rekla je Tess. Kazala je i kako je gestu podignute ruke, kojom se koristi na antifašističkim skupovima, posudila od Nelsona Mandele. Autor fotografije je David Lagerlof iz antirasističke organizacije EXPO, koju je godine 1995. utemeljio Stieg Larsson, autor svjetski popularne trilogije Millennium. Njegovu fotografiju mnogi uspoređuju s fotografijom Hansa Runesona iz 1985. na kojoj žena torbom udara neonacistu na demonstracijama u gradu na jugu Švedske. Audiovizualni pregled tjednih vijesti Zrcalo tjedna prilagođen je slijepim i slabovidnim te gluhim i nagluhim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.